Dragi moji ljubitelji prirode, dobrodošli. Evo nas opet u mom serijalu Svi hrvatski vrhovi. Danas ćemo posjetiti vrh broj 40, Petrovac. Visok je 512 metara i nalazi se na Petrovoj gori. To vam je regija broj 7 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza, znači regija 7, Karlovačko pokuplje, Kordun i Banovina. Mi krećemo iz jednog manjeg naselja, sela, vjerojatno Ključar u Karlovačkoj županiji. Temperature očekujemo ugodno tople, 17 do 24, 25 stupnjeva, kasno proljeće, uskoro će ljeto. Gore na vrhu bi se trebao nalaziti grandiozni spomenik, tako da se nadam da ćemo i to vidjeti. Evo sad, kao i uvijek, da vidimo plan naše rute, od kud do kud ćemo ići, što ćemo sve vidjeti. Evo pa da vidimo komut rutu. Ruta, evo ga, vrh broj 40, Petrova gora, vrh Petrovac, 512 metara. Krećemo, znači, ovdje negdje kod naselja mjesta Ključar. Znači, kod mjesta Ključar. Evo ga, tu. Stići ćemo, ja mislim, preko Karlovca. Tu preko Karlovca i ovdje ćemo Tušilović, Vojnić, Ključar. Tu ćemo stići, ovdje negdje se planiramo parkirati. I onda idemo u uspon do vrha, do spomenika Ustanku naroda Korduna i Banije i do vrha Mali Petrovac. Nakon toga, evo ovdje je parkiralište, tu izgleda veliki neki centar. I onda idemo do vrha Veliki Petrovac, pa idemo do, ne znam, ovo je samostan, što, Pavlinski samostan Svetog Petra. I na kraju idemo do Kraljevog groba. Znači, to nam je plan. Najviši vrh je 507 Mali Petrovac, Veliki Petrovac, znači 512 metara, Veliki Petrovac, tu, to je naš glavni cilj. Imamo, vidite, više toga za posjetiti, znači trebalo bi biti zanimljivo. Spomenici, Kraljev grob, još jedan spomenik, Pavlinski samostan, vrh, svašta ima. Očekivano vrijeme hoda 3 sata 16 minuta, 9,51 km, 280 metara uspona. Znači, nema previše uspona, ali ima dosta hodanja, gotovo 10 km tamo i natrag. Vidite te razne spomenike. Profil uspona, u početku blagi, blagi, blagi uspon i onda ide sve strmije. I ovdje jedan dio imamo 20%, što isto nije prestrašno. Do spomenika, do vrha, do Kraljevog groba se spuštamo. I onda se opet natrag malo penjemo i povratak. Većinom je planinski planinarski put, 5,35 km. Manji dio je cesta, put, 4,03, vjerojatno je makadamski put, očekivano. Ostali putevi neznatno, zanemarivo. Uzet ćemo, pa mislim da ćemo uzeti naše tenisice za planinarenje. Budući da daleko hodamo, a više manje po ravnome, uzet ćemo 2, možda čak i 3 litre vode, daleko je i moglo bi biti toplo. A možda i neće, ne znamo, uzet ćemo i jaknu za svaki slučaj. Oko 3 litre vode i to je to, dugu majicu planinarsku. Evo, to je to što se tiče rute, znači tu ćemo se negdje parkirati pa da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo na uspon. Tu smo, evo ga, stigli smo, parkirali smo se. Sad ćemo pokrenuti rutu. Baš nam je stiglo sunce. Evo ga ruta. Petrova gora, Petrovac. Evo idete točno, da pokrenem navigation. Evo ga, parkirali smo se točno ovdje gdje smo i planirali, vidite. Evo, točno kod točke A. I sad krećemo, evo ovim, a navodno bi se trebao zvati rimski put, krećemo do vrha.
Evo ga, ovdje smo se parkirali, vidite. Dobar je put, bez problema se dođe. Može se desno i može se ovdje ravno. Evo, mi idemo ovdje ravno. Rimskim putem. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Nailazimo na info ploču. Vidite, atmosfera 1, atmosfera 2. Evo ga, da približimo. Možete pauzirati, pročitati. Evo, vidite, atmosfera 2 da vidimo. Znači neke informacije, lijepo. O, ima još. Atmosfera 3. Evo ga, efekt staklenika. Nadam se da se vidi, ovdje je grmlje, ne mogu tamo. Da vidimo, imamo i možda i atmosfera 4. Ima, evo ga. Lijepo, pauzirajte, pročitajte, kisela kiša. Znači sve o atmosferi, o zemlji, mnoštvo informacija. Evo, pa nastavljamo dalje ovim, a ja mislim da je rimski put. Još jedan info pano. Evo ga, vidite. Biološka raznolikost. Evo ga, vuk, gljiva. Imamo iz druge strane. Nema. Obično, vidim da ovdje ima sa svih strana. Evo, znači to je još jedan pano. Biološka raznolikost. Idemo dalje. I još jedna info ploča, hranidbeni lanac. Možete pauzirati i pogledati. A ovdje je smjerokaz. Muljava 20 minuta, kontrolna točka 5, rimski put. I Veliki Petrovac, to je naš cilj, 50 minuta, vidite gore oznaku. Evo, pa idemo dalje. Da, evo nas kod Malog Petrovca, iako ovdje znak za Veliki Petrovac. Ali mi smo kod Malog Petrovca. Možda vam je poznato, evo ostaci spomenika. Sad idemo vidjeti gore. Evo Buda. Idemo točno do ulaza, vjerojatno spomenik. Da malo vidimo okolo kako to izgleda. Vidite šta je nedovršeno. Bila bi to lijepa atrakcija. Evo da još jednom vidite. Aha. Sad smo tu ispod. Možda ima negdje neka infotabla. Da pročitamo detalje i informacije. Fasada je skroz. Ili otpala, ili su ju uzeli. Za staro željezo. Veliki spomenik. To je jako lijepo zamišljeno. Mogu i dijelovi padati gore s vrha. Tako da ne preporučam. Šta ima ovdje? Betonski zid. Opa, ovdje izlazimo. Do parkirališta. Vjerojatno. Vidim da je puno mjesta. Toranju, došiljaču. O, tu je još. Isto lijepo vidjeti. Evo ovdje. Ulaz prema spomeniku.
upozorenje, opasno je zadržavati se u krugu spomenika. A ovdje je ulaz. Mjesta za sjedenje, ulaz. Čujete zvuk. Odzvanje. Evo da vidite još jednom. Evo kako to izgleda. Impresivno. To je spomenik, a mislim da ustanku ili nešto tako. Evo, dalje. Pogled. Sad idemo dalje. Još jedan pogled na spomenik. I ovdje se nalazi i vijenac, i spomen ploča, obilježja. Vidite, ovdje je najljepši pogled. Idemo pročitati. Ovo na čirilici. Ja mislim, to ne znam pročitati. E, a sad smo na hrvatskom. U temeljima osvojene slobode, vrh Petrove, u vijek iste gore, matere. U temeljima osvojene slobode, vrh Petrove, uvijek iste gore, matere. Evo, to vam je to. Evo, petokraka u sredini. I ravno je spomenik. Evo, da vidite i mene. Evo. Evo nas na vrhu. I sad idemo dalje. Ovim tu putem do Odašiljača i dalje do Velikog Petrovca, tako nešto. Idemo. Evo jedna tabla. Muljava, partizanska bolnica. Mi smo sad kod spomenika M. Petrovac. Vjerojatno tu negdje. Evo, sad napuštamo ovaj kompleks. I idemo dalje. Evo ovdje idemo do tornja da vidimo šta piše na spomeniku. Ornitološki park Petrovac. Evo. Pa idemo dalje. Prošli smo Odašiljač i ovdje je sve puno nekih tabla informativnih i oznaka vrh. Znači, tu je vrh. Pa je li to, moguće, sad ćemo pogledati. Pa ovo izgleda da je najviši vrh. Tko još gnjezdi u dupljama? Evo, jedna ploča. Oznaka planinarska. Evo je tu bi žiga možda. Da, evo ga, evo nam je žiga. Pa to je to, ta-da-da-dam, evo nas na vrhu. Nisam ni znao, ovdje je još Odašiljač. Dolje. I odmah vrh. Evo, ptice dupljašice. Znači, pauzirajte, pročitajte, koga zanima, može pročitati. Evo, još jedno. To je to! Na vrhu smo! Petrovac, 512 metara. Pa nisam se ni pripremio za vrh. Opa. Evo ga, sad ćemo vidjeti. Rutu.
imamo mi još malo za hodati. Aha, spomenik. Ovo je vrh. Vidite. Kod četiri, kod vrha smo i onda još imamo spomenik kralju Petru Svačiću. Da, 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 zato. Zato to tako izgleda. Evo nas. Sad ćemo tu uzeti žig. Slikat ćemo se. Da vidite mene. Znači uzmemo žig, slikamo se. Evo veliki Petrovac. 512 metara. Evo, pa onda idemo do spomenika kralju Petru Svačiću, tako nešto, vidjet ćemo, kod spomenika će sigurno biti obilježja. I onda povratak. Evo nas na vrhu. Iznenađujuće, evo odmah ovdje kod spomenika, znači još niti ne uđete u šumu i već ste na vrhu. Evo ga. A ovdje znači... Ovim putem idemo do spomenika. Znači sad ja uzmem žig, slikam se, onda idemo dalje. Znači vidimo se dalje kod nečeg zanimljivog. Evo ga, sad napuštamo vrh Petrovac. U kutiji je, samo vam to još nisam pokazao, u kutiji je bilježnica, možete se upisati. I to je to. Evo ga. Petrovac 512 metara osvojen. Žig smo uzeli. Idemo dalje do spomenika kralju Petru Svačiću. Ja mislim da tako nešto, gdje je poginuo prema legendi. Evo, ovim putem. Znači, to je bio vrh Petrovac, vrh Petrove gore. Ovdje. Alo. Evo imamo... Ne trebam ni prekidati, imamo odmah sljedeću atrakciju. Mislim da su ovo ruševine crkve nekakve. Sad ćemo vidjeti, evo već vidim ploču. Znači ruševine crkve, Svete Marije, nešto tako. Vidimo šta je ovdje. Znakovi. Mali Velebit 1 sat, Muljava 1 sat i 30 minuta. Mi smo kod Velikog Petrovca. Ili kod Petrovca, 512 metara. Još imamo kraljev grob i povratak. Evo ga. Ovdje je ploča, sad ćemo mi vidjeti. Čemu se radi. Petrova gora je jedan od najboljih, najljepše očuvanih gorskih šumovitih krajobraza u Hrvatskoj. Turistički centar Petrova gora sa središtem u Lovačkom domu Muljava. Arheološko istraživanje 11. do 9. stoljeća prije nove ere i rimsko, prapovijesni i rimski nalazi 1. do 4. stoljeća nove ere. Vršni plato je bio naseljen tijekom ranog srednjeg vijeka. Evo ga, u 14. stoljeću na Malom i Petrovskoj izgrađen Pavlinski samostan Svetog Petra koji je tijekom druge polovice 16. stoljeća prenamijenjen u vojni objekt. A na samom kraju 18. stoljeća u pravoslavni hram. Znači ovo je Pavlinski samostan Svetog Petra. Tu se sad nalazimo. Pa idemo malo to istražiti. Evo ga. Pa idemo prvo ovdje gore. Ovdje bi trebao biti najljepši pogled. Na samostan. Pa, da, da. Da. Vidite, to su ostaci i ruševine. Samostan Svetog Petra. Aha. Lijepo je to. Nije baš pokošeno, nije uređeno. Ali je u dobrom su stanju zidine. O kronologija radova. Jedna tabla. Petrovac 2006. do 2015. Nadam se da će se vidjeti. Evo ga.
Tu imate stvarno dobar pogled na samostan. I sad idemo ovdje dolje. Vidim da ima još dvije, tri ploče. Da vidimo šta na njima piše. Štete što nije okoliš lijepo pokošen. Izgledalo bi spektakularno. A da, vidjelo mi sneg i svačam jer sumnjam da tu baš ima previše turista. Možda dođe poneki turist, ali sumnjam da ih ima puno. Evo, sljedeća tabla. Pavlinski samostan Svetog Petra Petrovac. Znači, još je objašnjeno o čemu se radi. Mi se lijepo pauzirate i pročitate u potpunosti. Ovdje prolazi izgleda ljudi po ove stazici unutra. Ćemo mi tu proći, samo da vidimo još ove dvije table. Još jedna tabla. A tu je kronologija, cijela povijest. Od 1558. do kraja 18. stoljeća. Znači imamo dio po dio, lijepo. I da vidimo posljednju tablu. Šta ovdje piše? Tu je naša oznaka. Tu izgleda idemo dalje. Evo nekim radovima. Konzervatorsko, restauratorski i građevinski radovi. Kako još je ovdje jedna ploča. Evo da vidimo još ovu ploču. I onda ćemo ući u hramu. A ova je kukcija, ova je informativna. Ova biljna, kakve smo nailazili od početka. Kukci. S druge strane, vrali. Kukci i vrali. Šojka. I sad idemo još ovdje malo ući u ruševine. I onda idemo dalje prema grobu. Da vam je lijepo. Većina vas sigurno nije vidjela, kao ni ja, ovaj samostan i ruševine. Sam prvi put ovdje. Da ćemo zajedno lijepo istražiti. Da vidimo o čemu se radi. Zidine. Ovako to izgleda iznutra. Možemo iz prostorije u prostorije. Samo nam grob fali. Mogli bi tu živjeti. Gušteri uživaju u kamenju i suncu. Sad idemo ovdje. Opa. Prozori. Gledali su u šumu. Evo, bio je veliki samostan. Ima puno prostorija. Velika površina. Ovdje smo. Opa, ste čuli skok. Tako. I sad idemo dalje do groba kralja Petra.
Evo, izlazimo iz samostana i idemo, kao što rekao, do groba kralja Petra i onda se vraćamo, to je spomenik. Budemo vidjeti šta je to. Idemo. Sad smo stigli do kraljevog groba. Evo nas. Stigli smo ovdje unutra iz šume. Evo ovom stazicom malo. I sad ćete vidjeti. Opa, izgubljen pas. Bijele boje, star godinu dana. Imate broj. I evo nas, kraljev grob. Znači, tu smo. Tu je taj centar. Neke stolove. Malo su stariji. Imamo sliku kralja. Vidite kako je kralj izgledao. Sa štitom, krunom, hrvatskim pleterom i šahovnicom. Evo natpis. Okoliš Lovačkog doma Muljo. Pauzirajte, pročitajte ako vas zanima. Sve se vidi. Do spomen ploče. Evo ga. Ovo je najvažniji spomenik tu. Ovdje počiva posljednji hrvatski kralj narodne krvi, Petar Svačić. Ovaj kralj Koloman, poslavši u kraljevstvo Dalmacije vojsku, učinio je da bude ubijen kralj Petar, koji Ugrima izišavši ususret u gorju koje se zove Gvozd, bi sladan u spomenutim gorama i ubijen. Zbog toga se ta gora sve do danas na ugarskom nazivlje Petrova gora. Ugarski kroničar Šimun de Keza oko 1285. godine. Spomen ploču podigli su šumari Karlovca, Svibanj 2006. Evo ga, ovdje počiva posljednji hrvatski kralj narodne krvi, Petar Svačić. Da vidimo ovdje. Hrvatska u doba kralja Petra Svačića. Kralj Zvonimir, koji vlada hrvatskom državom od Drave do Jadranskog mora, umire 1089. godine. Bez nasljednika, hrvatsko plemstvo postavlja za kralja posljednjeg iz kraljevske loze Trpimirovića, kralja Stjepana II. Evo, ne budem čitao, ima jako puno, ali kao što uvijek kažem, pauzirajte, pročitajte lijepo, evo. Nadam se da se dobro vidi. Smrt kralja Petra Svačića u gori u Gvozdi. Evo, imamo nekoliko slika. I sad imamo još jedno povratak. Ću još ovdje malo sesti i odmoriti, ali vi ćete vidjeti već povratak. Ovdje je nekako sklonište, koliba. Vidimo. Neko spali. Osjeća se miri spaljevine. A sve okolo šuma ima drvo koliko vas volje. Ovdje su podspali. I vraćamo se. Evo i u povratku prolazimo pokraj spomenika ustanku. Evo.
Vidite cijeli kompleks odavde. To je poprilično veliko. Gori su neki ljudi. Razgledavaju spomenik. Sad idemo ovim lijevo putem od spomenika. Vidite ovaj asfalt. E, tim putem idemo natrag prema automobilu. Pa idemo dalje. I evo nas, vidite auto iza mene, evo, tu smo se parkirali, stigli smo, obišli smo vrh, evo sad ćemo zaustaviti rutu, nadam se da se vidi, evo ovo crveno je što smo sve obišli, hop i natrag. Evo, kod sela Ključar, tu smo, sad zaustavimo, stop. Evo ga. Opet se zaključao, naravno. Yes. Skip. Evo ga, zaustavili smo rutu. Vidite kud smo sve hodali. Vrijeme hodanja 1 sat 45 minuta, 9,81 km, 5,6 km na sat. Evo profil uspona. U početku je gotovo pa ravno, onda imamo jedan uspon do onog spomenika. Pa se malo spustimo do Kraljevog groba i opet povratak do spomenika i natrag. 280 metara gore i 270, ali to je 280 dolje. Evo, finiš. To bi bilo to, Petrov vrh, Petrovac obiđen. Ako vam je video bio koristan, ako ste uživali u prirodi, u spomenicima i u svemu što smo vidjeli, ruševine samostana, lajkajte ovaj video, pretplatite se da vidite i ostale videe gdje ja posjećam sve hrvatske vrhove. Ono što je najbitnije, ako imate prijatelje planinare, podijelite i s njima ovaj video. Ako ste u mogućnosti, možda možete dolje se pretplatiti, postati član našeg kluba ljubitelja prirode. Ili možda donirati koju kunu, dolar, euro, šta već se može. Imate dolje linkove u opisu videa. Naravno, ako ste u mogućnosti, ako niste, nije bitno. Glavno da gledate moje videe, da uživate. Skupljamo, inače zašto tražim donacije, skupljamo fond za Južnu Hrvatsku, znači gdje ću ja obići, kako obilazim sve hrvatske vrhove. Imamo neke i u Dalmaciji, na otocima Južne Hrvatske, ja sam inače iz Zagorja, iz Sjeverne Hrvatske, tako da dosta je skupo, daleko, autocesta, smještaj, trajekti, sve to košta, pa ako možete izdvojiti koji euro, dolje vam je u opisu videa link, pa možda donirate koji euro. Evo, to bi bilo to za danas, vidimo se na sljedećem vrhu, pozdrav!